Subaru u sljedećih 5 godina poprilično će obogatiti svoju gamu vozila. Ono što mi želimo da Hrvatska slijedi općenito trend u svijetu, i Hrvatska je malo tržište, ali evo već godinu dana mogu reći da samostalno se izvještava za hrvatsko tržište našu centralu u Tokiju. Dakle, Hrvatska postoji kao samostalna prodajna jedinica bez obzira na broj vozila koja su prodana. Ono što nam slijedi je obogaćivanje game, znači ugradit ćemo, nadamo se, u sve naše modele CVT mjenjače u kombinaciji s dizelom, promijenit ćemo neke modele u sljedećim godinama i nadamo se da ćemo postati još atraktivniji. Što se Hrvatske tiče, mi smo za sada sa ova 4 servisno prodajna centra koja imamo zatvorili priču, jako smo zadovoljni sa time i nadamo se da ćemo, samo želimo svojim partnerima pomoć da se postupno razvijaju. Mi smo gledamo dugoročno, dakle nećemo imati nikakve strelovite skokove, ali želimo biti jedna stabilna marka sa kontinuiranim rastom i vjerujem da ćemo uz ove partnere to i ostvariti. Kupovna moć malo slabija i ljudi sad, Subaru Italija otvorila neku liniju, nazovimo tako, model XV-a, evo tu je kod nas oglašen, 150Z900, to je nešto što se to je neka cijena koja je malo niža od onih cijena na koje smo navikli kod Subaru. Subaru nije jeftin auto, jako je dobar, a sa 150Z900 ušli su segment sa konkurentima, po meni su i potukli u biti, jer mislim, imaju cijenu za vozilo s pogonom, sa Subaru pogonom na 4 kola, koja se sad mjeri sa nekim drugim proizvođačima s pogonom na prednje ili samo na zadnje kotače, što je stvarno, mislim, neusporedivo. To najviše interesant imamo za taj model isključivo zbog cijene, ali ovako malo ima i neki koji se interesiraju za skuplje modele. Tako da kažem opet, sve skupa, mi smo zadovoljni zbog tog interesa i vidimo da će se ta priča relativno brzo izgurati naprijed. Split zaslužuje jedan dobar prodajno-servisni centar, cijela Dalmacija, od Zadra do Dubrovnika to zaslužuje, svi oni naši kupci koji su nam ostali vjerni, i nadam se da za jedno dugo razdoblje zajedno sa VIP Carsom to imamo.